fokus hrvatskih farmi u Virovitici, na gradskoj tržnici, dakle mjestu gdje se inače prodaju proizvodi za hrvatskih obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava. Tako smo i mi danas imali priliku predstaviti, pored dijela proizvoda koji izlaze iz prehrambene industrije i koji nose oznake Hrvatske poljoprivredne agencije, vidjeti čitav niz proizvoda primarnih poljoprivrednih proizvođača koji se proizvode, prerađuju i izravno prodaju sa OPG-a kao budućih nositelja znakova Hrvatske poljoprivredne agencije. Ja se isto nadam da će ova promocija pomoći u budućnosti našim proizvodima domaćima, da nećemo više uvoziti nešto izvana, da ćemo promovirati naše hrvatske proizvode, a ne iz Njemačke, nego hrvatski proizvodi. Pa eto, i poruka se i danas pridružila donošenju hrvatskih farmi, kao i u svim drugim gradovima gdje se taj projekt odvijao. Zadovoljstvo mi što smo mogli kao velika multinacionalna kompanija pokazati naše proizvode koji potiču iz naših polja i iz naših mora, ali također mi je zadovoljstvo što mogu biti ovdje i izlagati proizvode uz bok malim proizvođačima ovdje u Virovitici koji također izlažu svoje proizvode na bazi mesa, jaja i mlijeka. I svima nama, i velikima i malima, to daje vjetar u leđa i otvara nam put prema našim potrošačima.